svjedoci su da su roditelji i škole očajne što se tiče pronalaženja asistenata u nastavi. Radi se o stotinama djece koje će po nekim našim procjenama ostati bez asistenata u nastavi u gradu Zagrebu. Dakle, škole očajnički traže asistente i tih asistenata nema zbog sramotno male naknade za koju je odgovoran između ostalo i grad, ali i država koja nije još uredila njihov status. I mi ćemo od gradonačelnika, to je na sljedećoj sjednici kad će biti trebala s proračuna, tražiti povećanje naknade za asistente, čija je naknada 30 kuna. Mi smo imali nedavno izvješće, to jest reportažu o tome kako nema niko brati jabuke za 25 kuna po satu. Dakle, ovdje se radi o djeci sa teškoćama iz kojeg zapravo roditelji sami dodatno financiraju asistente u nastavi. Dakle, društvene mreže su prepune ljudi koji traže asistente i koji sami kažu da će dodatno financirati asistente, dakle, u nastavi, jer ova naknada, znači radi se otprilike od 2,5 do 3.000 kuna koji asistent dobiva za rad u školi. Dakle, dio, dakle, odgovornosti je na vladi, odnosno ministarstvu obrazovanja, a što se tiče naknade, dio odgovornosti je na gradu Zagrebu, odnosno gradonačelniku Tomaševiću. I samo bi još spomenuo jednu činjenicu, a to je da gradski ured za obrazovanje još nije organizirao edukaciju za asistente u nastavi, dakle, škola je već počela, i da ti ljudi koji ne vlastitom krivnjom nisu imali edukaciju zbog toga što gradski ured još nije organizirao edukaciju, je ostaće napiljeni na ugovor o djelu, a ne na ugovor o radu. I također ćemo postaviti pitanje zašto gradski ured za obrazovanje nije organizirao